A što ostali kandidati za Pantovčak koji žele na mjesto Zorana Milanovića misle o slanju vojnika u misiju potpore Ukrajini? Sve ih je više, a posebno je gužva na desnici. Stavove kandidata provjerila je Dajana Šošić. Predsjednikovo odbijanje davanja suglasnosti za slanje časnika u misiju potpore za Ukrajinu postalo je tema predsjedničke kampanje. Prvo je pitanje da li je netko od institucija Republike Hrvatske već obećao sudjelovanje hrvatskih časnika, kome i što obećao i što će se dogoditi u smislu posljedica za Republiku Hrvatsku ako to obećanje bude prekršeno. Hrvatska, nažalost, nije tako velika vojna sila kakve su neke druge članice NATO-a i držimo da bi tu upravo one trebale više doprinijeti. To se tiče i ove misije u kojoj bi se zapravo hrvatski vojnici trebali slati u Njemačku. Mi ne smijemo ni na koji način sudjelovati u tom ratu, jer Ukrajina i Rusija nisu članice NATO saveza kojim smo se mi obvezali sudjelovati. Kandidati sve brojni. Dragane, nek ti ova lička kapa sreće donese. Posebna je gužva na desnici. Pa to je sjajno za hrvatsku demokraciju. Čiji su izbori praznik, no da bi kandidatura bila valjana, za nju je potrebno prikupiti 10.000 pravovaljanih potpisa birača. Na prošlim je izborima 2019. do njih stiglo 11 kandidata, za sada je kandidature najavilo njih 9. Ide li ova poplava kandidata na desnici na ruku Zoranu Milanoviću? Ne gledam to na taj način, jer za ovu funkciju tražimo jednu specifičnu osobu koja će biti u stanju biti nadstranačka osoba. Dok je Domovinski pokret podržao Dragana Primorca, stranka Domino jučer je službeno predstavila svoju kandidatkinju. Stojim tu pred vama svjesna da sam nakon prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana kandidatkinja koja se po svemu razlikuje od svih predsjednika nakon njega. U niskom je startu i Miro Bulj. Razmišljam o kandidaturi za predsjednika Republike, jer hrvatski narod zna da ga vode politički poslušnici. Nije pitanje ovdje desno-livo. Nama treba netko koji je hrabar i ko će ići pravo. Dragana Primorca ne brine sve veći broj kandidata s desnog spektra. Očekujete li onda potporu svih tih desnih koji ne uđu u drugi krug? Ako se radi o ljudima koji žele budućnost Hrvatskoj, koji su domoljubi, koji žele Hrvatsku snažnu, koji žele Hrvatsku koja će predstavljati, koja će biti faktor u svijetu, onda nema nikakve dvojbe da će mi dati potporu. Milanović ima podršku SDP-a i za sad jednu protukandidatkinju na ljevici. Ja nisam sigurna da se tu i treba osobito dijeliti na različite spektre. Recimo, vrijednosti poput općeg dobra i javnog interesa za koje se ja zalažem, sigurna sam da dijeli većina u ovoj zemlji. Prvi krug predsjedničkih izbora čeka nas u prosincu, pa će nas u šarene kutije ispod božićnog drvca dočekati i one glasačke.